Onoga dana kada roditelji nestanu iz vašeg života, shvatit ćete koliko ste ih jako voljeli. Moj otac je umro kada sam imao 13 godina, a majka je preminula prije nepune 3 godine. Kada umru mama i tata, više ništa nije isto. Evo što se mijenja. Postaneš svjestan koliko je obitelj važna. Kada umru roditelji, postaješ svjestan vrijednosti svoje obitelji. Nitko te nikada tako nesebično neće voljeti kao oni. U stanju su te otkriti do kraja i prigovoriti ako skreneš s puta, ali nikada to ne rade iz loše namjere, nego isključivo za tvoje dobro. Taj gubitak je teško preboljeti. Dok su nam roditelji živi, mi smo djeca, bez obzira koliko nam je godina. Kada njih nema, neka tuga se uvuče u čovjeka. Postaješ svjestan da si sada nekako čudno sam. U sjećanje ti navire mamin lik kako te ljubi prije spavanja i tatin koji te uči da voziš bicikli. Kada roditelji umru, živcirat će vas ljudi koji se žale na njih. A ti bi dao cijeli svijet samo da ih još jednom vidiš, zagrliš. I dođe ti da vikneš: ej, budi sretan što ih imaš, što su ti živi. Bol zbog gubitka je skoro uvijek prisutna. Kada umru mama i tata, to je jedina bol koja nikada ne izbljedi. Čak i kada ti je sve u redu, srce će pomalo štrecnuti. Nikada se nećeš pomiriti s činjenicom da tvoja djeca neće poznavati tvoje roditelje i da tvoji roditelji neće gledati odrastanje vaše djece. Zavidjet ćeš ljudima čiji su roditelji još živi. Božić i Uskrs bit će dani za vrijeme koje će ti nedostajati. Čak i ako imaš muža, ženu ili djecu, blagdani poput Božića, Uskrsa i drugih uvijek će te asocirati na roditelje i bit će ti teško što nisu tu pored tebe. Nakon njihove smrti doznaćeš mnoge tajne. Nakon smrti roditelja vremenom će doći do tebe pojedinosti koje se ne uklapaju u tvoju sliku o mami ili tati. Neki njihovi sitni grijesi iskočit će iz starih stvari, a vi se nećete moći oteti dojmu da ih niste poznavali dobro. Kada čujete neku sretnu vijest, automatski ćete je htjeti podijeliti s roditeljima. Shvatit ćete svu veličinu vaše ljubavi prema njima. Onoga dana kad oni umru i nestanu iz vašeg života, shvatit ćete koliko ste ih jako voljeli. I možda nisu više kraj vas, ali vi ste jedina osoba na svijetu koja će ih zauvijek nositi u srcu. Jesu li vaši roditelji živi? Ako nisu, kako ste preboljeli njihov gubitak? Meni je bilo jako teško. I još uvijek je ta bol prisutna. Ostavite nam ispod komentar.